ali ne mogu ga stabilizirati. Naravno da ne možete kad čovjeku fali pola pluća. Dajte mi laringoskop i tubus, treba ga intubirati. Ja sam Sandra Lončarić-Tankosić, prvakinja drame Osječkog Hrvatskog narodnog kazališta i baš me zanima koji će mi Saša trik podvaliti. Evo, pozdrav Sandra, napravila si sad lijepi uvod. Ja uvijek, znaš, imam neke ono iste uvode, pa onda da nije dosad najvjerojatnije. Ne, kajmo sad jedan drugačiji, može. Evo, ovako za početak, obično neke stvari mogu se predvidjeti da će se dogoditi, postoje razni vračevi koji nam tu govore bit će nešto, neće biti, ali ovo nema veze s time. Ja ću na osnovu par pitanja probat pogoditi tvoju sudbinu. Što ćeš ti, zar ti glumila sam tako i vračaru, ako se ne varam. Jesam, sad u zadnjem filmu, da. Tako Jozef. Da znaš kako to ide. Evo ako na osnovu pitanja, koja ti je najdraža boja? Crvena. Crvena, dobro, što najviše voliš jesti? Tjesteninu. Najviše voliš piti? Bijelo vino. A, dobro, dobro. I da vidimo ovako, mjesto koje bi voljela posjetiti, a koje još nisi uspjela zbog svojih obaveza ili nečega posjetiti? Malta, recimo. Malta. E, može? Dobro, da vidimo. E, odlično. Ja ću ovdje sada ovako uzeti i skinit ćemo ovaj komadić papira i predati ću ga ovako tebi, da ga negdje staviš u džep bilo gdje, tako da ga niko ne vidi. Ja ovdje imam jedan špil karata. Znaš da svaka karta ima svoje ime. Koja bi bila ovo karta? Joker. E, zaboravio sam ti reći. Karte kao i ljudi imaju svoje ime. Imaš Sanja, imaš Žana, imaš Ivor, Petar, Petra, Željka, Srećko, Rico, Robert, Nika, Vijeko. Onda imamo Martina, Gordana, Boris i tako da ne deljimo. Dobre. Dalje. Evo ako molim te, reci jednu kartu, jel imaš najdražu kartu u špilu karata? Joker. Joker zove. Ne, ali kako misliš, ovaj broj ili pa šta? Neku kartu. Dama, recimo dama srce. Dama srce. Neži. Može, evo ovako. Dama ne. Srce. Da. Evo, ako imaš neki poseban razlog zašto si izabrala nju? Nemam, ono, srce mi je općenito simbol ljubavi, mi neki lijepi simbol, a dama kao karta mi je isto nekako okej. Okay. E, rekli smo na osnovu pitanja koje sam ti postavio, što voliš jest, što voliš pit, mjesto koje bi posjetila, ja sam probao predvidit koju ćeš kartu ti izabrat. Rekli smo da svaka karta ima svoje ime. Molim te, izvadi onaj papirić što sam ti dao na početku i molim te, pročitaj koje ime piše. Dobro si sakrila. Kuš, ja te slušam, sve tvoje upute, ono, i pokušam. Matea. Matea. Hoćeš biti iznenađena ukoliko okrenem ovu kartu i njeno ime je Matea? Pa mislim, neću biti, ali mislim, daj da vidim, molim te. Svaka čast, Saša, eto. Kak znaš? Pa jednostavno, na osnovu ovih pitanja, s početka uspio sam skužit. Ne mogu vjerovati, čovječe. Super, super. Imam jedno super teško pitanje. Reci. Što trenutno radi Sandra? Čime se bavi? Jao, puno toga. Znači, u kazalištu, naravno, ove predstave na repertoaru koje imamo, imamo ih puno i to uspješnih, od Unterštata, Pidžame za šestero, sad evo neki dan smo imali 50. izvedbu u Šokice. Paralelno radim na Umjetničkoj akademiji, predajem glumu u četvrtoj godini. Slušaju. Slušaju, dobri su. E, ovako, glumila si u mnogo filmova, serija, u kazališnih predstava, postale su scene, ali sigurno sa poljupcima. Jesi kad u svojoj karijeri doživjela mađioničarski poljubac? Nikada. E, sad ću ti okrenjati, se ne uplašiš o čemu se radi. Vidi, ja ovdje ovako imam isto špil karata, dobre. Uzet ćemo, malo ćemo ga ovako promiješati. Dobro, evo sad ćemo uzeti neku ovu i može potpiši se ovako na nju. Može, potpiši se. Ovako? Da, hoćeš moći. No. E, odlično. Uzet ćemo sada ovako tu kartu, zgužvat ćemo je. Može. Mm-hmm. Možemo ostaviti ovako marker ovdje i moraš je ovako zagrist. Može, zagrizi. Može. Zagrizi. E, tako čvrsto zagrizi. Jel ti ugodno? Uh-huh. E, ovako, ja ću ovdje uzeti ovu isto jednu kartu i napisat ću na nju ovako Saša, pošto je to moje ime. Ja ću sada uzeti tu kartu, isto ću je ovako zgužvat i stavit ću ovako usta. Rekli smo da ćeš sada doživjeti mađioničarski poljubac.
Molim te ovako, istraži ruke, ovako kreni, odlično, skoncentriraj se. Pa ti si legenda, svaka čast. Bravo, bravo. E, sad si doživjela i mađenčarski podivac. Svaka čast, to tako znači. Dobro je. Nije bolilo. Da, kako zubara. Da. E, ovako, hvala ti puno što si odvojila svoje vrijeme u svom pretrpanom rasporedu da bi našla vremena da budeš naša gošća. Bilo mi je jako, jako drago i što si prihvatila poziv i nadam se da ćemo se susretati još negdje i u nekim drugim emisijama. Naravno, Saša, hvala i tebi što si me pozvao i odlični su ti trikovi i nadam se sad poslije snimanja da ćeš mi barem jednom naučiti. Može. Da mogu barem svom sinu nešto podvaliti. Može, može. E, šteta što nismo i njega isto. A šteta, da, u školi je, ali dobro. Pozdravljam. E, ovako, hvala svima, vidimo se u nekim drugim emisijama. Bok. Bok.